Fenomeno. S nama je i ministar Vedran Mornar, ministar znanosti, obrazovanja i sporta. Pozdrav svim saborskim zastupnicima. Dobrodošlicu želim i županu Bjelovarsko-Bilogorskom Damiru Bajsu i njegovim suradnicima. Te gradonačelniku grada Bjelovara Antonu Korušecu i njegovim zamjenicama. S nama je i Vladimir Bilek, predsjednik Hrvatskog pčelarskog saveza. Pozdrav svim pčelarskim udrugama te predstavnicima županija, gradova i općina i naravno vjernim izlagačima. Na početku će nam se obratiti direktor Bjelovarskog sajma Davor Posavac. Poštovani ministre Jakovina, poštovani ministre Mornar, poštovani saborski zastupnici, župane, gradonačelniče, poštovani predsjedniče Hrvatskog pčelarskog saveza, dame i gospodo, želim vam ugodnu dobrodošlicu na Bjelovarski sajam. Veselimo se da je ovaj tradicionalni 11. međunarodni pčelarski sajam preostao termin od trajanja 2 dana, nego je isto produljen na trajanju 3 dana. Rezultat je to svih sudionika u ovom događaju koji je postao najbolji sajam pčelarstva u ovom dijelu Europe. Naš pčelarski sajam postaje mjesto na kojem se jednostavno mora sudjelovati, mora biti, izlagati, educirati ili jednostavno obići ga kao posjetitelj ili možda budući pčelar. Kao i na dosadašnjim pčelarskim sajmovima koje je organizirao Bjelovarski sajam, uz čitav niz događanja i popratnih sadržaja za izlagače i posjetitelje, sajam je podijeljen u tri osnovne cjeline. Pa je tako prva izložba meda i proizvoda od meda u paviljonu broj 2 i 8. Druga cjelina je izložba i prodaja pčelarske opreme u paviljonu broj 8 i 2 i edukativnog dijela u paviljonu broj 4. Posebno smo ponosni na brojne edukativne sadržaje ove manifestacije što ovom sajmu daje dodatnu vrijednost jer samo dobro educirani poljoprivrednici i svih grana mogu se integrirati na tržište rada i postati pokretači razvoja u svojim sredinama. Upravo iz tog razloga već na ovom sajmu povezali smo se s Hrvatskom udrugom mladih poljoprivrednika Agro koji će isto tako svim našim manifestacijama ove godine doprinijeti stečenim iskustvima iz EU i na taj način pomoći da sajam dobije novu vrijednost. To je put kojim smo odredili naše daljnje djelovanje u organiziranju svih sajamskih manifestacija. S ponosom mogu reći da smo kroz jučerašnje događanje na sajmu po prvi put educirali i one najmlađe osmoškolce za koje smo priredili kvalitetan program. Od ove godine uvodimo jednu novinu. Za vrijeme pčelarskog sajma po prvi put organizirali smo i sajam vina i vinogradarstva na kojem se predstavljaju vinari iz cijele Hrvatske. Ovim putem vas pozivam da ga posjetimo u paviljonu broj 9, da ga na taj način potaknemo, damo vjetar u leđa za daljnji razvoj, da i on postane naša tradicionalna sajamska manifestacija. Zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način pomogli u pripremi organizacije ove već dobro poznate manifestacije, a ponajviše našim izlagačima i posjetiteljima bez kojih ovaj sajam ne bi organiziran. Izlagačima želimo što više poslovnih uspjeha, a posjetiteljima ugodan boravak kod nas i nadamo se ponovnom dolasku. Hvala svima i vidimo se vrlo brzo na novoj sajamskoj manifestaciji, točnije 18. proljetnom međunarodnom sajmu koji organiziramo u mjesecu ožujku. Hvala svima i želim ugodan boravak na Bjelovarskom sajmu. Hvala direktoru sajma, a bilo koje sajam da je u pitanju, vjerno ga prate ljudi iz struke koja je naravno tada potrebna, tako je i danas na ovom pčelarskom sajmu. On je i najbolji pokazatelj kakva je godina iza pčelara te imali u tom poslu budućnosti. Nešto o svemu zasigurno će nam reći i predsjednik Hrvatskog pčelarskog sajma Vladimir Bilek. Izvolite. Poštovane pčelarke i pčelari, poštovani ministre Jakovina sa suradnicima, poštovani ministre Mornar,
Kolege saborski zastupnici, gospodine župane, Damire Bajs sa suradnicima, gradonačelniče sa suradnicama, direktore sajma, predsjedniče županijskog saveza, svi predsjednici pčelarskih udruga, svi predsjednici županijskih saveza, ali evo želim dobrodošlicu i ravnateljici Hrvatske poljoprivredne agencije, svim našim predsjednicima, kolegama iz regije, jer kao što znate, ovaj pčelarski sajam nije samo hrvatski pčelarski sajam, on je međunarodni sajam. I kad se sjetimo prije 11 godina, kad smo gotovo svi koji smo u ovoj sali hodočastili, da to tako kažemo, autobusima u Celje, u Beograd i išli tamo kupovati svoju opremu, išli slušati stručna predavanja, možemo reći da nakon 11 godina je ovo najveći specijalizirani ovakav međunarodni sajam u regiji. S te strane želim pozdraviti i naše kolege iz pčelarskih organizacija Slovačke, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Želim pozdraviti i vas, predstavnike medija, bez kojih vjerojatno ne bismo na ovakav način mogli utjecati i približiti naše pčelarske i pčelinje proizvode našim potrošačima. Ali kad pričamo o prošloj godini, moramo reći nažalost da je to bila jedna od najtežih pčelarskih godina koju nas većina pamti. U 50 godina nismo zapamtili ovakve teškoće u pčelarstvu. Kao prvo zima koja nam je donijela strašno toplo vrijeme, razvoj legla, ali i razvoj pčelinjih bolesti. Pčelari su se svojim dodatnim naporima, nadljudskim naporima borili za opstanak i dobar razvoj svojih pčelinjih zajednica, a onda u proljeće onaj krah sa kišom koji nas je pratio cijele godine i umjesto da smo vrcali naše kvalitetne pčelinje proizvode, da smo od košnica nešto dobivali, cijelu godinu smo vraćali. Prošle godine Hrvatska je bila gotovo na koljenima u smislu pčelarstva. Svega nešto više od 10% godišnje proizvodnje smo lani imali. Bez obzira što je cijena meda išla nešto gore, da se sjetimo ljudi koji su izvozili med, tvrtke koje su nam došle iz Njemačke, ali i naše pčelarske tvrtke, plaćale su čak do 35 kuna kilogram. Nažalost, ni to u prošloj godini nije bilo dovoljno ni da pokrije troškove. Hrvatski pčelarski savez se aktivirao maksimalno u tom segmentu da izađe u susret pčelarima, da pomogne organizacijski, da pomogne tamo gdje je trebalo, da pomogne u legislativi. Moramo reći da početkom godine odradili smo veliki posao vezan za registraciju pčelinjih vozila. Znamo da su htjeli da uvedemo kompletno od tahografa i da uđemo pod normalni sustav cestovnih vozila. Ali dokazali smo da Europa nije ne jača od nas, nego nije bolja. Da mi imamo puno boljih stvari nego što ima u Europa u nekim situacijama. Da neke naše posebnosti moraju prepoznati i s te strane, znači u Zakonu o sigurnosti prometa na cestama ostala je specifična kategorija specijalnih vozila za prevoz pčela i tu smo imali jedan dio uspjeha koji smo odradili. Znamo da ste lani u 4. mjesecu pčelari mahom zvali šta se dešava s osiguravajućim kućama. Osiguranje je poskupilo 500%. 500%. Odrađeno je i taj dio, vraćeno je sve, zahvaljujući tome što smo uspostavili registar pčelinjih vozila zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, što je pravilnik uređen i što je to odrađeno. Imali smo velikih problema što se tiče nacionalnog pčelarskog programa. Upozoreni smo da on vjerojatno neće moći ići na taj način koji je išao. Ako se sjećate mjere 1, evo tu moram posebno zahvaliti Ministarstvu poljoprivrede, gdje smo u toj potrebi, u toj nuždi, sjeli u avion, otišli u Brisel i direktno ispregovarali da mjere idu ovakve kakve jesu, i s tim načinom omogućili povlačenje više od 8 milijuna kuna direktno iz europskog proračuna što se tiče pčelarstva. Bili smo na nekoliko pregovora u svim ministarstvima gotovo. Što se tiče Ministarstva zaštite okoliša, pregovaralo se o ekorenti. Izašao je novi pravilnik gdje su uvrštene i posebnosti naših vozila, recimo zato što se sad gleda registracija, odnosno plaćanje ekorente temeljem pređenih kilometara,
to znači da će u ovoj godini ona biti nešto smanjena, ali to nije, to je tek početak. Želimo odraditi taj dio, jer imamo posebni doprinos. Ali dobili smo direktno potporu od Ministarstva zaštite okoliša da uđemo i da radimo na sustavu potpora iz mjera agrookoliša, gdje bismo mogli za očuvanje raznolikosti bilja, za oprašivanje, postoji mogućnost da povučemo potpore od 2017. godine nadalje, ali tu nam predstoji još pune dvije godine dobrog i jakog rada. Prvi puta su pčelari ušli i prvi puta su raspisani natječaji prije nepunih desetak dana što se tiče mjera ruralnog razvoja. 4.2 mjera na koju se možemo kao pčelari javiti za izgradnju objekata, za skladištenje, za pakiranje pčelinjih proizvoda, za preradu, ali isto tako što se tiče marketinga. Ima tu još niz mjera koje vjerujem da će i ministar spomenuti, jer imamo najavu nekih i drugih stvari. Što se tiče nacionalnog pčelarskog programa za 2015. godinu, moraju doživjeti određene promjene. Europa nam je dala dozvolu u prelaznom razdoblju, prihvatili smo mađarski model, da uđemo, znači, u sustav gdje će pčelari moći nabaviti lijek, onaj koji žele, koji je registriran u Republici Hrvatskoj, jer smo i dobili od pčelara zahtjeve da oni to žele. Da ne žele dobiti lijek koji je isključivo odlučeno povjerenstvo, nego da žele i mogućnost biranja lijeka koji će koristiti na svojim pčelinjim zajednicama, a temeljem rezultata istraživanja na testnim pčelinjacima koje su se odradili. Samo da kažem, vezano uz tu mjeru, pčelari imaju pravo povući do 25 kuna po pčelinjoj zajednici. Mogu ih povući ili za lijek, za VMP, ili mogu do pola iznosa koristiti tu mjeru da bi dobili povrat za šećer, za prihranu i za korištenje i aplikaciju tog lijeka. Biće nekoliko predavanja i upoznat ćemo točno sve sa načinom i mogućnošću povlačenja te mjere. Taj program je otišao u Europsku uniju, u komisiju na odobravanje netom prije Božića. Vraćen je poslije nove godine. Ja se zahvaljujem ministru na ekspeditivnosti koji ga je prihvatio, odmah potpisao nakon odobravanja. Završena su mišljenja ministarstva vanjskih poslova, ministarstva financija i evo program je idući četvrtak, ako se ne varam, na vladi. Vjerujem da će biti odobren, ali ni tu nismo stajali, nego evo već u srijedu, znači prije odobravanja programa, se u ministarstvu sastaje povjerenstvo koje mora definirati do kraja pravilnik za 2015. godinu i očekujemo da ćemo već krajem idućeg tjedna pravilnik imati gotov i da sve potpore koje idu i što se tiče tehničke potpore, znači da će nam ostati i da možemo koristiti za sve onu tehničke pomagala koja su kupljena od 1.9. lanjske godine, koristiti mjere za 2015. godinu. Što se tiče novih stvari u koje smo ušli, Hrvatski pčelarski savez i Ministarstvo poljoprivrede zajedno po prvi puta su radili na pripremi uredbe, nove uredbe koja se tiče poljoprivrede, koja se tiče pčelarstva. To je temelj i ta uredba je temelj za novi nacionalni pčelarski program 2017. do 2019. godine i tu ja očekujem prije svega sugeriranje svih pčelara Republike Hrvatske da kažu šta u ovom nacionalnom programu do sada nije bilo dobro, šta su pozitivne stvari, šta treba ostati, šta treba izmijeniti. I s te strane ćemo definirati nove potpore, a mogućnosti i profesionalizacije povjerenika ako to pčelari budu zahtijevali i budu željeli. Jer jedan dio sredstava se može odraditi upravo i u tom smjeru. Ali da bi mogli povlačiti ta sredstva, morat ćemo ove jeseni odraditi novo ažuriranje evidencije, znači osim ovog proljetnog dijela, jer ova godina nam je referentna za idući period do 3 godine. Tu apeliram na sve pčelare da u jesen odradimo novo ažuriranje evidencije, a ministarstvo molim za pomoć što se tiče odrade samog sustava, jer to nam je uvjet za povlačenje novih, znači nove omotnice, za određivanje nove omotnice i povlačenje sredstava iz Europske unije. Sve to što radimo zajedno, sve to što radi Hrvatski pčelarski savez i sve te mogućnosti koje su odrađene, odrađene su na takav način isključivo iz jednog razloga. Zato što smo svi složni. Zato što smo svi u jednom savezu. Uvijek ima i različitih mišljenja. Imamo 21 člana upravnog odbora koji predstavlja svaki po jedan županiju.
Nisu uvijek sve odluke jednoglasne, ali zauzmemo jedan stav i za stav pčelara u Republici Hrvatskoj se pregovara kako u ministarstvu, ali vidjeli smo tako i u Europskoj uniji. S te strane, to jedinstvo upravo je i naša snaga. Ja se svima vama zahvaljujem na potpori unutar djelovanju udruga, na potpori unutar djelovanju prema županijama, prema Hrvatskom pčelarskom savezu i s tim riječima želim nam svima sretnu i uspješnu 2015. godinu, da bude što više kvalitetnih pčelinjih proizvoda, da naše pčele dobro prezime, da te pčelinje proizvode uspijemo i prodati po dobrim cijenama, a vjerujem da ćemo to i uspjeti. Medno. Zahvaljujem na ovim prigodnim riječima. Bjelovarski pčelari redovito skupljaju mnoge nagrade za svoj trud, znači za svoj med, a često ih se, osim na ovom sajmu, može vidjeti i na gradskim priredbama i manifestacijama. Vjerujem da će to potvrditi i naš sljedeći govornik. Molim vas, pozdravimo bjelovarskog gradonačelnika Antona Korušica. Hvala lijepa. Poštovani ministre Jakovina, poštovani ministre Mornar, poštovani saborski zastupnici, poštovani župane naše, Bjelovarsko-bilogorske županije, gospodine Bajs, poštovani predsjedniče Hrvatskog pčelarskog saveza, gospodine Bilek, poštovane pčelarke i pčelari, poštovani izlagači, posjetitelji, predsjednici i predstavnici brojnih pčelarskih udruga, saveza i agencija, dragi prijatelji, poštovani novinari, dame i gospodo, sve skupa vas pozdravljam u ime grada Bjelovara, u ime mojih zamjenica koje su ovdje, u ime predsjednice Gradskog vijeća i saborske zastupnice gospođe Vanje Posavac. Dobrodošli na samski prostor u Gudovac, dobrodošli u Bjelovar, osjećajte se ugodno ovdje. Zahvaljujem svima što ste ovdje, a posebno zahvaljujem inozemnim izlagačima i gostima koji su unatoč zaista ružnog vremena pronašli i volje i snage i vremena da dođu na 11. Međunarodni pčelarski sajam ove godine koji je oplemenjen sajmom vina i vinogradarstva. Ja ću vrlo kratko, da vam ne uzimam vrijeme, ne zlorabim vrijeme, reći da tvrtka Bjelovarski sajam sa svojim rukovodstvom, direktorom Davorinom Posavcom, organizira sjajne sajamske manifestacije. Svaka sajamska manifestacija mora imati tri komponente, kao što je direktor Posavac i rekao. Izložbenu, prodajnu i edukativnu. Ja posebno želim pohvaliti ove godine sve ove komponente, a posebno edukativnu, jer sam prisustvovao predavanju o pčelama, pčelarima, o koristi, o senzibiliziranju ukupne javnosti, a posebno osnovnoškolske djece, djece nižih razreda osnovnih škola. Na tom predavanju bilo je sjajno, bilo je zanimljivo, bilo je interesantno i bilo je lijepo vidjeti kako se pobuđuje interes najmlađih za nešto što je dobro, vrijedno i plemenito, a to su pčele, pčelari, zanimanje pčelarstva. Dakle, pohvaljujem taj trud i napor. Što je zadatak svih manifestacija, što je zadatak svih nas i ove sajamske manifestacije posvećene pčelama i pčelarima? Dakle, naš je zadatak da promoviramo med kao hranu, da promoviramo med kao lijek i zdravstveno-preventivni proizvod. A na taj način zapravo svi mi, lokalna sredina, govorimo o gradu Bjelovaru, ali i naša županija i cijela Hrvatska, je uključena u visoke standarde Europske unije u zaštiti okoliša. Možda nismo ni svjesni koliko upravo kroz ovu vrstu posla pčele, pčelari direktno utječu na zaštitu okoliša i poštivanje visokih standarda EU. Kao gradonačelnik grada Bjelovara osjećam potrebu i dužan sam ovdje to reći da u gradu Bjelovaru postoji sjajna udruga pčelara. Udruga pčelara grada Bjelovara koja okuplja 175 pčelara koji imaju više od 12.000 košnica. Pčelari grada Bjelovara imaju izvrsne manifestacije koje posvećuju svom gradu i građanima svog grada, a dakako i okruženju i gostima koji dolaze na te manifestacije. Ta manifestacija ima i sjajan naziv Dani meda pčelari gradu Bjelovaru.
Grad Bjelovar se mora odužiti i mora pomagati svoje pčelare i to radi. Radi to na način da smo osigurali prostor pod povoljnim uvjetima, financijskim bespovratnim sredstvima potičemo i pomažemo rad udruge pčelara grada Bjelovara, pomažemo u financiranju ili sufinanciranju stručnih edukacija, okruglih stolova, predavanja kojima se podiže razina stručne osposobljenosti pčelara. Zašto to radimo? Sve zajedno u gradu Bjelovaru. Radimo naprosto zbog toga što želimo promovirati pčelarstvo kao zanimanje. Želimo što je moguće više stvoriti uvjete da pčelar dobro živi od svog rada i da od tog rada dobro živi cijela jedna obitelj. Dakle, želimo promovirati pčelarstvo kao zanimanje. Mislim da je to zadatak svih nas od državne razine do najniže razine jedinica lokalne uprave i samouprave i svih udruga i saveza koji funkcioniraju u tom sustavu. Evo, vrlo kratko, zahvaljujem što ste ovdje, želim vam još jedanput ugodan boravak, siguran sam da će bez obzira na ružno vrijeme od ove manifestacije biti koristi, ne samo u izložbenom, nego i u prodajnom smislu, u zaključivanju ugovora, da ćemo otići sa zadovoljstvom i sa lijepim dojmovima iz Gudovca i iz Bjelovara. U tom smislu još jedanput hvala što ste ovdje, sve vas pozdravljam i svima vam želim medno. Svako dobro. Hvala gradonačelniku. Nakon što smo spomenuli gradske pčelare, nikako ne bi bilo pravedno kada bismo izostavili i one županijske koji godinama ulažu trud i rad kako bi njihov med bio u vrhu domaće proizvodnje. Podupire ih naravno i Bjelovarsko-bilogorska županija, a obratit će nam se župan Damir Bajs. Dame i gospodo, pčelarke i pčelari, izlagači i izlagači, što ni ministar Jakovina, što ni ministar Mornar, što ni predsjedniče Hrvatskog pčelarskog saveza, gospodine Bilek, što ni predsjedniče našeg županijskog saveza, gospodine gradonačelniče, i sve domaćine, gospodine Kruša sa suradnicima, direktore, dozvolite da se pozdravim. I naravno pozdravio bih i pčelare kako iz Hrvatske, tako i iz inozemstva. Kada govorimo o Hrvatskoj, kada govorimo o ulasku EU, uvijek i svakdje je bilo pitanje konkurentnosti, pitanje kvalitete, pitanje i kvantitete. Međutim, kada govorimo o ulasku Hrvatske vezano uz pčelarstvo, uz proizvodnju meda, možemo reći da smo tu ušli pripravljeni. Na način da naša kvaliteta, naša kvantiteta može i jeste konkurentna bilo kome u Europi. Dapače, dolazak mnogih tvrtki i htjenje da se kupi med s područja Hrvatske, to jednostavno dokazuje. Izrekao bih naravno da pčelari nakon ulaska mogu i treba iskoristiti sve ono što im se pruža kada govorimo o mogućnosti unutar EU. Međutim, nažalost, ovog trenutka 2014. godina nije bila dobra godina. Nije bila godina za naše pčelare, kako u Županiji, tako i u Hrvatskoj. I sve aktivnosti koje se trebali provesti jesu vezane uz činjenicu da ljudima koji marno i vrijedno rade, koji su aktivni, moraju im se dati potpora. Potpora sa državne ravni, potpora sa strane Europe, potpora sa strane županije i grada. Reći ću da me veseli, kao što je rekao predsjednik Pčelarskog saveza, da postoji niz aktivnosti na državnom nivou kako bi se to riješilo. Kako agilno što se pokušava nadoknaditi ovaj gubitak koji je bio prošle godine. Što se tiče grada, ali naravno i same županije, mi ćemo provesti za naše županijske pčelare niz mjera kako bi im pomogli u ovoj 2015. godini. Kad govorimo o ovom sajmu, mene veseli da je on izložbeni, da je on prodajni, da ima svake godine sve više posjetitelja i izlagača, da vrijeme, kako god da jeste, nimalo ne smeta onima koji žele doći ovdje i prikupiti znanje ili prodati svoj proizvod. Naznačit ću da je ovo 11. godina kako se odvija, da je krenuto od nule, a da nakon 11 godina možemo reći u suradnji sa pčelarima, jer bez njih to ne bi moglo ići, imamo vodeći sajam u ovom dijelu Europe. Možda to ovako ispada neskromno, ali činjenice to govore. A u 10. godina od ničega doći do vodećeg u jednom ovako važnom dijelu kao što je sajmovanje, sad sigurno nije mali zadatak.
Siguran sam da ljudi sa sajma, naši pčelari, će opravdati i ove godine, ja bih rekao, ono što se dešava. 2015. rekao je to i naš gradonačelnik, koji to me veseli, edukativni dio je pojačan. Mi želimo da med bude nazočan sve više na hrvatskom stolu, da sve više mladih, ali i starih, ne samo kad je zima i prehlada, nego cijelo vrijeme godine to koristi, a edukativne akcije koje se provode mogu i trebaju dati rezultata. Toliko od mene, želim vam svima ugodan boravak na sajmu i dobre posle koje ćete sklopiti. Hvala županu. Nažalost, kao što smo već čuli od naših govornika, protekla godina nije mazila pčelare, proizvodnja i nije bila onako kako bi trebala biti. Koliko u svemu pomaže država i što mogu očekivati od ove godine, reći će nam ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina, kojega molim da dođe za govornicu i svečano otvori 11. Međunarodni pčelarski sajam. Dame i gospodo, poštovani kolega Mornar, kolege saborski zastupnici, cijenjeni domaćini organizatori, gosti, uzvanici, izlagači, a prije svega drage moje pčelarke i pčelari, vinarke i vinari, čast mi je osobito zadovoljstvo biti ponovo ovdje u Bjelovaru, pozdraviti vas u svoje osobno ime, u ime resornog ministarstva, Ministarstva poljoprivrede i nazočiti sa kolegama najboljem specijaliziranom sajmu u ovom dijelu Europe. Potvrđujem zapravo ono što su rekli moji prethodnici, jer ovih 10 godina napornim radom svih vas na karti sajamskih specijaliziranih izložbi ste stavili ovu izložbu u sam vrh i to me posebno raduje. Kad je išla najava za ovu godinu, pa smo dobili mlađeg brata sajam vina i vinogradarstva, na prvu loptu je izgledalo možda malo čudno taj spoj, ali s obzirom da se radi zapravo i u sektoru meda i u sektoru vina o proizvodima vrhunske kvalitete, onda je razumljiv i taj spoj i siguran sam zapravo da u narednim godinama će te dvije sajamske izložbe biti dodatno sublimirane u jedno odlično zbivanje u veljači koje ćemo svi rado pohoditi vaš prekrasan grad i ovu županiju. Suradnja sa Hrvatskim pčelarskim savezom je izuzetna, sa cijelim sektorom zapravo, jer govorimo o pčelarstvu, govorimo o gotovo 11.500 pčelara u Republici Hrvatskoj, govorimo o preko 560.000 pčelarskih zajednica, govorimo o proizvodnji koja, ako zanemarimo 2014. koja je zbog hidroloških i klimatskih uvjeta zbilja bila nepovoljna, pogotovo preko 7.000 tona vrhunskog proizvoda, koji nalazi put sve češće i češće na zahtjevnom tržištu Europske unije koja nam pruža dodatne mogućnosti. Kolega Bilek je u svom govoru dosta toga rekao, mene zapravo isto kao i sve vas zanima da što prije obiđemo ovaj odličan sajam. Čujem da opet je i direktor sajma i njegovi suradnici napravili odličan posao, da imamo više izlagača nego ikad, da imamo veliki broj posjetitelja. Sam koncept ovoga sajma je moderan i onakav kakav zapravo treba biti. On je i izlagački i prodajni, što daje našim mogućnostima i našim pčelarima mogućnosti da prodaju svoje proizvode, da potpišu ili dogovore ugovore za ovu godinu, da nabave najmoderniju opremu, ali i onaj treći segment, to je edukacija koja je izuzetno važna, gdje pčelari, odnosno cijeli sektor, uvijek radi maksimalno dobro. Možda samo 2-3 rečenice, iako je dosta toga rečeno o onome što nam slijedi. Pčelarski program 14-16 je u punom jeku. Provodimo ga i uz korekcije koje je predsjednik rekao na najbolji način u interesu cijeloga sektora. I tu zbilja i dalje apeliram da budemo partneri na svim i podzakonskim aktima i dokumentima koje za sektor pripremamo i na taj način zapravo gledamo uvijek 2-3 koraka naprijed, da u narednom periodu maksimalno iskoristimo sve mogućnosti koje nam dolaze kroz i zajedničko tržište, kroz zajedničku regulativu, ali i kroz fondove koji su nam na raspolaganju. Prijašnjih tjedana ili mjeseci smo čuli svi skupa strašno puno neargumentiranih i neistinitih kritika o tome kako loše koristimo sredstva koja su nam na raspolaganju u Europskoj uniji, pa samo 2-3 podatka koja to demantiraju.
Preko 80% iskorištenja IPARD-a u 2014. godini, Ministarstvo poljoprivrede je kroz sve programe koje su nam na raspolaganju povuklo preko 120 milijuna eura u prošloj godini. Kad sam spomenuo IPARD, osim što smo za u tekućoj lokaciji od 26 milijuna eura iskoristili i isplatili više od 80% u prošloj godini, podigli smo ili IPARD završavamo, podigli smo ga ukupno na ugovorenost od preko 94%, isplatu za cijelo razdoblje 7.13. preko 35%, u naredne dvije godine ćemo to dići negdje na 70%. Prošle godine smo između ostalog, s obzirom da ovdje imamo i sajam vina i vinare i vinogradare, smo krenuli sa prvim natječajem, setom natječaja iz vinske omotnice koja nam je teška oko 11,9 milijuna eura i to je iskorištenje, veliki broj projekata, iskorištenje negdje oko 50%, a kad govorimo o sektoru meda, kroz nacionalni pčelarski program imamo negdje preko 16 milijuna kuna na raspolaganju, od toga je preko 8 milijuna kuna sredstva koja nam dolaze iz EU proračuna koje smo iskoristili u 100%-tnom iznosu. Volio bih da to kritičari prime na znanje i da prestanu licitirati sa krivim brojkama i s tim kako i sektor, ali i proizvođači ne koriste sredstva koje su im na raspolaganju. Ono što je i kolega Bilek rekao, što je izuzetno važno, idemo gledati u budućnost, ono što je ispred nas, 30. siječnja smo otvorili prvi set natječaja iz programa ruralnog razvoja, mjera 4.1.4.2, pojednostavljeno 4.2 je izuzetno važno za vas, ulaganje u preradu, u trženje, u marketing, znači sve ono što nije zapravo pokriveno sa pčelarskim programom kroz mjere koje su definirane, će se moći isfinancirati kroz program ruralnog razvoja. Zato još jednom ponavljam, projekti, pripremajte projekte, samo kroz ova tri natječaja vrijednost i mogućnost povlačenja je gotovo 640 milijuna kuna, te natječaje ćemo kontinuirano ponavljati kroz godinu. Iz razloga zašto program ruralnog razvoja 332 milijuna eura na raspolaganju kroz 15 mjera, ostatak mjera, mjera 7 koja će biti vrlo značajna za jedinicu lokalne samouprave, idu natječaj krajem 3. mjeseca, mjera 6 za mlade poljoprivrednike, za male poljoprivrednike, start-upovi, također krajem 3. mjeseca, tako da opet spominjem kritičare koji su rekli da u 15. nećemo raspisati ni jedan natječaj iz programa ruralnog razvoja, da nećemo povući ni jednu kunu. Neću se više bazirati na njih, nego je moj apel, moja molba vama, idemo pripremiti projekte, idemo povući taj novac, idemo učiniti i sektor pčelarstva, ali i vinarstva i sve ostale sektore u poljoprivredi konkurentnim kroz nove investicije, kroz novi investicijski ciklus u poljoprivredi koji je krenio u 2015. godini. Siguran sam zapravo da nijedan grad u Europi ne može se pohvaliti da će ovaj vikend biti slatki i medni grad kao Bjelovar. Svima vama koji izlažete, koji prodajete, koji tržite, koji stečete nova znanja, na ovom sajmu želim odličan boravak i uspješan sajam. I na kraju mi je izuzetno zadovoljstvo proglasiti ovaj 11. međunarodni sajam otvoren. Hvala vam. Hvala ministru na zanimljivim informacijama i prigodnim riječima. Hvala svim našim današnjim govornicima. Hvala ostalom svima vama koji ste danas svojim prisustvom uveličali ovo svečano otvorenje. Jedino što mi je ostalo je da vas pozovem u obilazak ovog izuzetnog pčelarskog sajma. Želim vam dobrodošlicu, da uživate u sajmu. Želim vam da što više prodate, što više kupite vi koji ste zbog toga došli. I što drugo reći nego hvala i doviđenja i naravno uz pčelarski poznati pozdrav Medno.